Pred nama je materijal nacrt budžeta općine Velika Kladuša za 2022. godinu i on iznosi 18.533.391 km. Čini mi se da je konstatacija službe da je ovo najveći budžet od rata na ovamo. Još što je pozitivno za istaći jeste da je Ministarstvo financija Unsko-sanskog kantona dalo pozitivno mišljenje na ovakav nacrt budžeta, tako da već i ranije neko ko je imao neke primjedbe, znači sve su neutemeljene. Želim se osvrnuti zašto je ovakav budžet. Kažu, Velika Kladuša je bila po razvijenosti 2012. godine na 46. mjestu u federaciji, a 2020. godine na 60. mjestu. Međutim, zbog građana i javnosti moram ističem primjer naše susjedne općine Bužim, je 2012. Bužim je bio na 35. mjestu razvijenosti u federaciji, a 2020. na 70. mjestu. Pored toga, Bužim je i 2017. bio na 37. mjestu po razvijenosti u federaciji, a 2018. godine na 74. mjestu po razvijenosti. Nije li vam čudna ova razlika? Jeste, naravno, jer se radi o promjeni metodologije izračuna tih statističkih podataka. Do 2017. je bila jedna metodologija izračuna prisutna, od 2018. godine druga. Ovo ističem zbog pamfleta koji se štampaju, finansiraju, dijele i naturaju medijima da to objavljuju od strane američko-hrvatsko-bosanskog penzionera koji je uveo u Veliku Kladušu pojam nazadovanje 2013. godine. Ja razumijem njegov gnjev, prezir, zavist i ljubomoru prema općinskom načelniku, jer je rodom iz sela odakle i općinski načelnik i nažalost cijeli život je u sjeni gospodina Abdića. Nije mu kriva laboristička stranka što u svom životu ništa značajno nije napravio, pa u sumrak svog života hoće da izađe iz sjene. Nažalost, on je i neformalni osnivač određenog političkog subjekta ovdje u vijeću i ima svoja dva šegrta. Po novoj metodologiji izračuna iz 2018. godine, Velika Kladuša je bila na 66. mjestu po razvijenosti u federaciji, a u 2020. godini na 60. mjestu, što je osjetan rast na ljestvici prema gore za 6 mjesta. Ono što je istina jeste da je na području Unsko-sanskog kantona postoje tri kategorije razvijenosti lokalnih zajednica. Imamo razvijene, nerazvijene i izrazito nerazvijene. Od ukupno 8 lokalnih zajednica, dvije lokalne zajednice su izrazito nerazvijene. To su Bužim i Ključ. 5 lokalnih zajednica je nerazvijeno. Ponavljam, nerazvijeno. Cazin, Sanski most, Bosanska Krupa, Bosanski Petrovac i Velika Kladuša. Jedna lokalna zajednica je razvijena, a to je Bihać. Prema ovom grafikonu koji je onako javno dostupan svima, vidljivo je da su izrazito nerazvijene lokalne zajednice posebno smještene. Pa sam pokazivao ovu kartu gdje je svjetlo plavom bojom označene nerazvijene općine u koju nažalost ispada i Velika Kladuša. I pokazivao sam da je sa zapada, odnosno iz Velike Kladuše, te agrokomerčeve mašine, tehnologija, proizvodnja, prerada, sve prešlo u Srednju Bosnu. Kad pogledate Srednju Bosnu, tamo je tamno plava boja. Znači, tamo su razvijene općine. Ljudi se razvijaju sa minulim radom ovog naroda i ovom pljačkom. O tome mi cijelo vrijeme, gospodine Čuturić, govorimo. Saldo robne razmjene u Velike Kladuše u 2017. godini bio je minus 5,3 miliona, znači veći je uvoz bio od izvoza, da bi u 2020. godini iznosio plus 10,35 miliona, znači veći izvoz od uvoza. U odnosu na 2017. godinu, izvoza nam je porastao u 2020. godini za 47,17%. Da Velika Kladuša nema ambijent za ovakav rad, ne bi ovog bilo. Tako da su netočne one konstatacije kako je to do samih pojedinaca. Ne mogu ljudi i bez radnika, bez radne klase. Ja sam već rekao, Kladuša ima viška novca, ali ima kadrova. I ovi podaci da imamo kadrove bili daleko veći. Velika Kladuša kontinuirano unazad 4 godine, ako isključimo 2020. ima pozitivan prirodni priraštaj. To jest veći broj rođeni od umrli. Velika Kladuša je zadnjih 5 godina broj 1 u Unsko-sanskom kantonu po broju učenika na 1000 stanovnika u osnovnom obrazovanju. Velika Kladuša u odnosu na 2016. u 2020. godini ima veći broj privrednih subjekata za 88. Broj zaposlenih u 2021. godini u odnosu na 2020. je veći za 4,2%. Velika Kladuša od 2016. bilježi kontinuiran rast broja zaposlenih.
U 2020. u odnosu na 2016. broj zaposlenih je veći za 25,4%, a u 2021. godine u odnosu na 2016. broj zaposlenih je veći za 31%. Trenutno broj zaposlenih s 31.12.2021. godine iznosi 5.133. Na području Velike Kladuše unazad 5 godina se kontinuirano bilježi rast i prosječne neto plaće. Znači, raste nam i standard. Ovo su neki od pokazatelja da nije sve tako crno u našoj sredini, kako se to predstavlja. Budžet općine Velika Kladuša spada među 5 najlikvidnijih budžeta u federaciji. Ovo ponavljam i ponavljaću do kraja mandata.